Čujmo čitanje Svetog Evanđelja Gospodina našega Isusa Krista po Luki. 11. poglavlje od 1. do 13. retka. Jednom je Isus na nekome mjestu molio. Čim presta, reče mu jedan od učenika: Gospodine, nauči nas moliti kao što je i Ivan naučio svoje učenike. On im reče: Kad molite, govorite: Oče, sveti se ime Tvoje, dođe kraljevstvo Tvoje, kruh naš svagdanji daj nam svaki dan i otpusti nam grijehe, da i mi otpuštamo svakom dužniku svojem. I ne uvedi nas u napast. I reče im Isus: Tko to od vas ima ovakva prijatelja? Pođe k njemu u ponoć i rekne mu: Prijatelju, posudi mi 3 kruha. Prijatelj mi se s puta svratio, te nemam što staviti predaj. A ona mu iznutra odgovori: Ne dosađuj mi, vrata su već zatvorena, a dječica sa mnom u postelji. Ne mogu ustati da ti dadne. Kažem vam, ako i ne ustane da mu dadne zato što mu je prijatelj, ustaće i dati mu što god treba zbog njegove bezočnosti. I ja vama kažem, ištite i daće vam se. Tražite i naći ćete. Kucajte i otvorit će vam se. Doista, tko god ište prima, i tko traži nalazi, i onomu tko kuca otvorit će se. A koji je to otac među vama, kad ga sin zaište ribu, zaće mu mjesto ribe zmiju dati? Ili kada zaište jaje, zaće mu dati štipavca? Ako dakle vi, iako zli, znate dobrim darima darivati svoju djecu, koliko li će više Otac s neba obdariti Duhom Svetim one koji ga zaištu? Evanđelje Gospodinovo, slava tebi, Kriste. Neka riječi mojih usana i razmišljanje moga srca budu prihvatljivi u očima tvojim, Gospodine, Hridi moja i otkupitelju moj. Amen. Možemo sjesti. Danas ćemo razgovarati, razmišljati o jednoj od elementarnih aktivnosti kršćanskog života, možda i najvažnijoj aktivnosti kršćanskog života, a tako zanemarenoj kod svih nas. To je molitva. Veoma važna aktivnost ljudske duše, ljudskog uma. Tu se odražava naš odnos s Bogom. A toliko problema, toliko borbe imamo, dakle, kada odlučimo da naš kršćanski život bude više molitveni život. Molitveni život. Veliki ljudi povijesti i Biblije bili su ljudi molitve. Nisu imali uspjeh zato što su bili možda posebno pametni, daroviti, sposobni i tako dalje. Najveći uspjesi njihovoga života, vjerničkoga, kršćanskog, bili su zato što su bili ljudi molitve. Veliki čovjek Boži, Hudson Taylor, dugogodišnji misionar u Kini, o njemu piše njegov sin u memoarima i kaže: Nije se dogodila niti jedna zora, niti jedno podizanje sunca, da tako kažem, a da nisam vidio svoga oca na koljenima. Kraljica Marija, velika protivnica reformacije u 16. stoljeću, kraljica Škotske, rekla je: Ničega se toliko na svijetu ne bojim kao molitava Johna Knoxa. John Knox je bio veliki reformator Škotske. Bojala se njegovih molitava. Luther je rekao: Toliko danas imam posla da moram 4-5 sati moliti. Mi obično kažemo da nemamo vremena moliti, pa zato ne molimo, jer smo jako zauzeti drugim aktivnostima. Za nas, za one mlađe i za nas nešto malo starije, kada bismo možda samo sat vremena manje bili na Facebooku i to zamijenili molitvom, sigurno da bi naš molitveni život bio puno, puno
bogatiji. Tu, nažalost, na tome području imamo borbe, jer zapravo Sotona ne želi da Božja djeca, da vjernici, da kršćani imaju zajedništvo s Bogom. A molitva je to, dakle, snažno zajedništvo s Bogom. Kako ćemo vidjeti dalje, dakle, razmišljajući o tekstu Evanđelja kojega smo pročitali. Isus je nama vjernicima primjer u različitim aspektima života, pa tako i u molitvi. Isus je mnogo više molio nego što je govorio o molitvi. Zapravo Isus govori o molitvi kada ga traže da govori o molitvi. Ali je dao dobar primjer. I ovdje vidimo na početku ovoga teksta da njegovi učenici, kada su vidjeli Isusa kako moli, rekli su: nauči nas moliti. Znali su oni moliti. To su bili ljudi, Židovi. Svaki odrastao Židov je znao moliti. Ali sada kada su vidjeli Isusa, znali su zapravo da vrlo malo znaju. I oni traže od Isusa i kažu: Gospodine, nauči nas moliti. Čovjek, pa i kršćani, imamo nekad problem s tim da mislimo da sve znamo. Da nam ne treba nikakva poduka. Pa mi smo odrasli u ovoj vjeri. Mi vrlo dobro znamo sve. Ponašamo se nekad kao mala djeca. Znate, kada pokušavate djetetu nešto objasniti: a znam, nemoj mi. Pogotovo kad dođu one tinejdžerske godine, jel? Sve znaju. Nekada trebamo reći Gospodinu: Gospodine, ne znam. Znam, radim, trudim se, ali još uvijek ne znam. Molitva je, dakle, ta važna aktivnost ljudske duše koju treba i učiti. A Isus nas najbolje može naučiti što je molitva. Krasno je kada imate uzor. Učenici Isusovi su imali Isusa za uzor. Puno puta slušam ljude koji su u službi ili dobri kršćani i onda ističu nekoga u svom kršćanskom životu. Neki kažu: gledao sam svog svećenika, gledao sam svog pastora, kako je služio Bogu, on mi je bio uzor i on me je potaknuo da se odazovem Gospodnjem pozivu. Nekada vjernici govore o svojoj majci, o svome ocu, o roditeljima, o baki, o djedi, koji su molili, koji su bili dobar uzor kršćanskog života i sjećaju se toga. Ima ona jedna pjesma, jel? O Bibliji. Pa govori o majci, jel? Čitala mi iznova o pobožnim ljudima i ne znam o čemu sve. Dakle, ta pjesma je nastala sigurno kao izraz sjećanja na majčine molitve, na majčino čitanje Božje riječi. I ta majka je ostavila dobar primjer svojoj djeci. Po čemu će nas djeca pamtiti? Po čemu će nas unuci pamtiti? Da li smo mi ti koji svojim primjerom oduševljavamo ljude da slijede Krista? Juče sam, stvari prije nekoliko dana, ali jučer je to bilo, vi koji ste gledali na televiziji, upravo nešto o tome govorio i rekao da mi kršćani moramo oduševiti druge da prihvate naše vrijednosti. Oni moraju vidjeti u nama da mi govorimo za Krista, da smo mi ljudi riječi Božje, da bi onda nama rekli: slušaj, ja želim da tvoj Bog bude i moj Bog. Ja želim da vjerujem to što i ti vjeruješ. Ja želim ostaviti dobar primjer svojoj djeci, vjernicima, braći i sestrama, rodbini. Po čemu nas ljudi prepoznaju? Isus nastavlja i onda uči i kaže: recite Oče naš i tako dalje, da je jednu kraću verziju molitve Gospodnje nego u Matejevu evanđelju. Mi se nećemo sada toliko osvrtati na sam tekst, dakle, molitve Gospodnje, već na
jednu priču koju Isus ističe da nas nauči što je to doista molitva. I govori jednu priču, dakle jedan događaj spominje, kada je jednome čovjeku u goste došao drugi čovjek, njegov prijatelj, u ponoć, kod domaćina se nije našao kruha i odlazi kod svog drugog prijatelja i moli njega i kaže: došao mi je prijatelj, nemam mu što ponuditi, daj mi 3 komada kruha. Ovaj čovjek je htio biti gostoljubiv. Htio je biti gostoljubiv jer je na Bliskom istoku gostoljubivost bila sveta dužnost. Sveta dužnost. Ne znam da li ste primijetili u Bibliji i u Starome i u Novome Zavjetu koliko se puta ističe gostoljubivost. Što izrijekom u smislu, možemo slobodno reći, i zapovjedi, što primjerom. Mi zanemarujemo taj aspekt kršćanskog života. Mnogo puta. Mi govorimo o svemu i svačemu, ali gostoljubivost kao da se sve više gubi među nama. Još uvijek je, naravno, tu i tamo ima po selima. Nekada je bilo mnogo više, ja se sjećam kao student, jel? Danas ljudi nemaju vremena jedni za druge, pa nemaju vremena ni za ugostiti drugoga, nemaju vremena za, dakle, gostoljubivost. A Božja riječ kaže o Rimljanima, poslanici, na primjer, kaže: gostoljubivost revno njegujte. U Hebrejima poslanice kaže: gostoljubivosti ne zaboravljajte, jer neki neznajući primiše i anđele na konak. Dakle, gostoljubivost je biblijska zapovjed. Biblijska zapovjed. Vjernici se posebno moraju isticati u tome. Prema, naravno, braći i sestrama iz crkve, jer nedavno smo govorili o tomu da je neprijateljstvo prema crkvi neprijateljstvo prema Kristu. Ljubav prema crkvi je ljubav prema Kristu. Ljubav prema malenima je ljubav prema Kristu. Dolazi ovaj prijatelj u ponoć, drugome prijatelju, našao se na putu. Možda mu je ponestalo na računu, što bi rekli, jel? Pa nije mogao poslati SMS, nije mogao javiti Facebookom: evo ja dolazim, nego je banuo na vrata: evo ja došao. Ja se sjećam davno, dok sam bio dijete, pa idemo negdje kod svojih rodbina i tako dalje, nije se to najavljivalo, jel? Sjedneš, dođeš, evo mi došli, veselje, s vrata, jel? Sad kad ono tako banuš, a vi došli, ajde, što ste javili, pa bi vas bolje dočekali, jel? A kad se javiš, milijun razloga baš da ne dođeš sad, jel tako? I ovoj pa zauzeti, pa ovo, pa ono, pa... Jel se to gubi, jel primjećujete? Možda ovi mlađi toliko ne primjećuju, možda se i ne sjećaju nekadašnji, dakle, nekadašnje tradicije, ali čini mi se da se u zadnje vrijeme to i tekako gubi. Dakle, došao mu je prijatelj, čovjek ga hoće ne samo ugostiti, ne samo mu dati za prespavati, već ga i nahraniti. A nema kruha. A kruh, osim što je bio životna, dakle, važna namirnica, kao i danas, bez kruha se ništa ne jede. Jer ja sam u šali ovih dana rekao: ja sam na dijeti, ne jedem 3 dana, već 4. dan ne jedem kruh, samo bureke, jel, koje sam napravim, jel, od mesa, sira i svega, krompira. Naravno, takve dijete nema ništa. Ali u ono vrijeme, dakle, kruh nije bio samo osnovna životna namirnica, već i žlica i vilica. Nije bilo žlica i vilica. Sve se kruhom jelo. Kruhom se zahvaćalo. Nije bilo kruha. I odlazi ovaj prijatelj kod svog drugog prijatelja koji ima. Dakle, prijatelj koji nema. Za prijatelja koji nema. Odlazi kod prijatelja koji ima. Molitva je zajedništvo. Molitva otvara vidike, molitva spaja ljude. Molitva, dakle, spaja i javlja tu svijest u nama, tu potrebu, dakle, da ne samo za sebe, već i za onoga koji nema, da se pobrineš, da zamoliš Boga, da i njega blagoslovi. Ideš, naravno, kod onoga tko ima, a to je naš Isus. Isus je naš prijatelj.
Bog je naš prijatelj, kaže nam tamo u izlasku u 33. poglavlju. Mojsije razgovara s Bogom kao što čovjek razgovara s prijateljem i njemu može uvijek doći. Ali ovaj prijatelj koji ovdje Isus spominje baš i nije najbolja slika i ne možemo njega uzimati za pozitivan uzor, već za jedan negativan uzor. Dolazi prijatelj i kaže, došao mi je gost, došao mi je prijatelj, trebam ga nahraniti, jel imaš tri kruha mi dati, tri komada kruha, kriške kruha. A ovaj kaže, slušaj, djeca mi već spavaju, vrata su već zatvorena, što me uznemiravaš? Ne mogu ustati da ti pomognem. S jedne strane, naravno, tu je realna situacija. To su, ljudi su onda spavali u jednoj sobi, i djeca, i roditelji, i starci, ali stariji ako su tu bili bake i djedovi, i životinje. Nerijetko su bili zajedno, to su bile siromašne obitelji. Vi znate koji imate jel, malu djecu, koji ste imali malu djecu ili koji još možda uvijek imate, pa kad ono, beba zaspija, telefon zvoni u 11, pa se sve probudi i razbudi. S jedne strane, ovaj čovjek govori o jednoj realnoj situaciji u kojoj se našao. Ali s druge strane, on pokazuje svoju komociju, svoj komfor. Zašto mi sad smetaš? Zašto tražiš sad od mene da moram napraviti taj napor, da se dignem, da se ustanem, da ti pomognem? I on jednostavno kaže, ne mogu ustati da ti pomognem. Nažalost, mi danas živimo u vremenu kad se mnogi kršćani tako ponašaju. Nemoj dirati moj komfor. Ne mogu sad. Ne mogu ustati. Poremetit ću svoju obitelj, svoj život. Ne mogu. No, dobro, gladan si, gladan ti je prijatelj. Šta da radi? Snađi se. Ali ovaj čovjek je bio uporan, kaže Božja riječ, pa je ipak ovaj pomogao. I onda Isus kaže, upornošću je ipak i takav zao čovjek. Kasnije će kaže, vi zli ljudi, jel? Pa i ovaj čovjek koji nije odmah bio spreman pomoći prijatelju, na kraju pomaže, a koliko više će pomoći onda Bog. Čovjek se našao u nezgodnoj situaciji. Treba pomoć. Nije to bila ne znam kakva pomoć. Ovaj je, znači, imao toga kruha. Evo, ovo me baš izgleda nije radio Kaufland sad u ponoć ili neki drugi Konzum, ne znam što. Mora otići kod prijatelja. Ovaj kaže, nemoj me sad. Nemoj me da inkomodirati. Ne mogu ja sad se dizati. Ne mogu ti pomoći. Ne mogu da se dizati. Teško nam je nekad dići se. Teško nam je nekada napraviti neki korak. Dakle, da bi stvarno čovjeku u potrebi pomogli. Našim bližnjima, našoj kraći se. Kud me sad? Kud me sad uznemirao? Koliko puta to kažemo? A zapravo time kršimo Božju zapovjed. Gostoljubivosti. Koju moramo redno njegovati. Pomoći drugima. Pomoći bližnjima. Sebični smo. Sve više padamo u grijeh sebičnosti. U grijeh sebičnosti. Na početku smo molili, odnosno čitali, izgovarali Isusove riječi. Isus kaže, ljubi gospodina Boga svoga svim srcem, svojim, svom dušom, svojom, itd. I što kaže? Ljubi bližnjega svoga kako? Kao samoga sebe. Pa što smo više sebični, što više volimo nas, to moramo više voliti drugoga. Kao samoga sebe. Ispružati se prema drugome, prema bližnjemu. Ne, nemam vremena. Ne mogu ustati. Dobro, nekad nemamo mogućnosti, nekad nemamo mi taj put. Možda mu ne možemo na taj način pomoći. Ali tamo gdje možemo, kada možemo i kada je možda nešto za nas malo, a za njega puno i veliko, nemojmo reći, nemojmo biti sebični, nemojmo reći, ne mogu, nego učinimo i blagoslovimo onoga koji je u potrebi, različitim potrebama. Isus nastavlja i kaže, a ja vam velim, ustrajno molite, tražite, ištite, kucajte. Dakle, tražite, kucajte, otvorit će vam se, daće vam se. Isus želi da naš život, kršćanski život traženja, molitve, kucanja,
zapravo bude trajni odnos Bogom. Mi svi očekujemo da nam Bog pomogne u određenom trenutku, što sam nedavno rekao, u avionu koji pada nema ateista. Svi su vjernici. Tad svi mole. I mnogo puta ljudi kažu, pa nisam dobio odgovor od Boga, a baš sam tad molio. Prvo, mi od Boga uvijek dobijemo odgovor. Kakav, takav, dobijemo. Drugo, nemoj očekivati da će Bog raditi samo po tvojim željama kad ti to treba. Oprostite na primjer. Oprostite. Ali mnogi se tako prema Bogu ponašaju. Bog nije Djed Mraz. Bog je naš prijatelj koji želi s nama imati trajno zajedništvo. I kada imamo to trajno zajedništvo, kada ištemo, kada kucamo, kada tražimo, po njegovoj volji, vratimo se malo sad na Oče naš, neka bude tvoja volja, tada ćemo dobiti od Boga odgovor. Ali ako molimo tako, neka bude volja tvoja. Koliko mi zapravo, osim kada to spominjemo u Oče naš, kada molimo Oče naš, ali kada molimo svoje osobne molitve, iskreno, kada gledamo svoju, našu molitvu, analiziramo i molitve drugih, ako slušamo, kad mole slobodne molitve, dobro, mi toliko nemamo u našoj zajednici, u nekim drugim zajednicama, da. Koliko čujemo da ljudi to spominju u molitvi, neka bude volja tvoja. Kada analizirate molitve drugih, pa i svoje vlastite, i ja svoje, obično je to, naša molitva se pretvara u neka bude volja moja. Neka, Bože, daj mi, neka bude volja moja. Ljudi se boje moliti neka bude volja tvoja. Jer se boje Božje volje. A Bog ima najbolje za nas. Najbolje za nas. Kada razmišljamo o odgovoru koji Bog daje, rekao sam malo prije, Bog uvijek odgovara na naše molitve. Po njegovoj volji i onako kako je najbolje za nas. Njegov odgovor može biti da, njegov odgovor može biti ne, njegov odgovor može biti ne još. I to je sve odgovor. Naša djeca znaju ili su znali, vi koji već imate veću djecu, tražiti nešto od nas. I kad mu kažeš ne, a tako bi trebalo biti, i obično smo govorili ne, zato što je to bilo dobro za njega, za to dijete, onda je dijete razočarano. On misli da nije to bio najbolje za sebe. Kasnije će shvatiti da je roditelj htio najbolje. I ne je odgovor. Ja sam jutros rekao u Osijeku, da sam povedao, tamo je bila moja supruga, jel? Pa sam rekao, puno puta sam molio za ženu i prije ženitbe sa svojom suprugom, jel? Za neke druge prije s kojima sam, eto, imao simpatiju i tako. I uvijek sam molio da mi je Bog da upravo nju, takvu, tu ženu. A Bog je rekao ne. Sad kad gledam iz ove perspektive, dobro je rekao. Jer mi je dao najbolje. Kad kaže ne, to ne znači da će kasnije reći da i da će najbolje za tebe. Moramo naučiti primati Božji odgovor i prihvatiti ga da je najbolji za nas. I biti i nastaviti, biti uporni u molitvi. Kad jednom dobiješ ne, nastavi moliti. Da bude njegova volja. Jer ako nismo uporni u molitvi, to znači da nam nije previše stalo. Bog baš i ne odgovara nam lake molitve. Treba nam biti, trebamo tako moliti da jednostavno i Bogu dokažemo, iako njemu ne moramo ništa dokazivati, da nam je stalo, da budemo gorljivi u molitvi, uporni u molitvi, nastaviti moliti. Bog će tada dati i učiniti najbolje za nas. Mnogi ljudi ne završe školu. Zašto? Ne zato što su glupi, nego zato što nisu uporni. Zato što su lijeni.
Kad dođu kasnije neke godine, onda im bude žao. Znate, dođe kraj škole, pa onda djeca sabiraju prosjek. I onda guraju, jel, u zadnji tjedan, dva mjeseca, da malo poprave prosjek. Da su bili uporniji ranije, bilo bi puno bolje, jel tako? Mnogi ne nađu nikad posao jer nisu uporni. Da ne govorimo o nekim drugim stvarima. Dakle, puno puta gubimo u našem životu. Ne zato što to ne možemo napraviti, već zato što nismo bili dovoljno uporni. Mnogi ne dobiju odgovore na molitve, nisu uporni. Božja riječ nas uči da doista budemo uporni. Ne da bi sad tu posebno nešto Boga umilostivio, nego ta upornost zapravo govori o trajnom odnosu s Bogom. Bog ne želi da se danas moliš, a sutra da ga zaboraviš. Već da naš kršćanski život, život molitve, život zajedništva s njim, bude trajan život. Isus ovdje nastavlja u ovoj priči govoriti o ovome, dakle, kroz primjere koje daje, pokazuje da ovaj primjer prijatelja koji nije odmah ustao, koga se moralo nagovoriti da mu nešto da, zapravo nije najbolji primjer. Pravi primjer imamo u Bogu Ocu, koji nikad nije zauzet, koji nikad neće reći ne mogu ustati, koji će uvijek imati vremena za nas i koji će uvijek odgovoriti na naše molitve. Kaže, kad vi zli, takvi kakvi ste, nećete svoje djeci dati loše darove, zle darove, naravno da onda ni Otac Nebeski koji je savršen, koji je dobar, neće vam dati zlo vama kao Božoj djeci. Dakle, ako vi, premda ste zli, možete davati svoje djeci dobre darove, koliko će više Otac Nebeski dati Duha Svetoga onima koji ga mole. Prekrasan završetak. Mi kad molimo, što tražimo? Tražimo darove. Materijalne darove. Druge darove. Ne toliko ove prave darove koje bi trebali imati. Ali pogledajte što nas Božja riječ uči. Dragocjeni dar koji nam je Bog dao je Krist. Bog je tako ljubio svijet da je dao svoga sina, da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. To je najveći dar. Rimljanima poslanica apostol Pavao kaže, kad je Bog vama dao Krista, ne štedeći njega, zar vam neće sve ostalo dati s njim? Kad imamo Krista, zapravo imamo sve. Kad imamo zajedništvo s njim, imamo sve. Kad imamo Krista, smijemo ga zvati, dakle, smijemo se zvati djeca Božja. A kad se smijemo zvati djeca Božja, imamo Boga za oca. Dobroga oca. Danas je onako moderno, prije 10-15 godina poslije rata je bilo oportuno moderno biti vjernikom, ali ja sam katolik, krunice, ne znam šta, jel, pošto nam je to većinska crkva, zato to spominjem. Danas nekako postaje moderno negirati Boga. Ako ne negirati, ono biti agnostik, ne znati da ga ima. Pa da budemo i mi ko predsjednik, nema veze, agnostik, ne znam šta znači, možda neka sekta, ali da budem i ja to. Agnostici su oni ne koji negiraju Boga, već koji kažu, tražimo dokaze da ga ima. Ne znamo da li ga ima. Tražimo dokaze. Naravno da ne znaš da ga ima, naravno da nisi siguran da ga ima ako nemaš zajedništva s njim. Ako imaš Krista, ako se smiješ zvati djetetom Božim, ako je Bog tvoj nebeski Otac, ne treba ti nikakav dokaz. Neki vanjski dokaz. Ti znaš. Bog živi u tebi. Bog te je presvjedočio da je s tobom, da odgovara na tvoje molitve, da te blagoslivlja. To je velika vrijednost. Najveća vrijednost za nas vjernika. I ovdje Isus govori,
kaže koliko će više Otac Nebeski dati Duha Svetoga onima koji ga mole. Kad imamo Duha Božjega, znamo tko je Krist. Znamo što je imati iskustvo s Bogom. Kada imamo Duha, imamo nadu. Kada imamo Duha, imamo život. Kada imamo Duha, imamo sigurnost. Kada imamo Duha, mi znamo da će se Bog pobrinuti za naš sutrašnji dan. Kada imamo Duha, naša nutrina će gorjeti za molitvom. Zato je to najveći dar koji nam Bog daje. Možemo imati sve, možemo cijeli svijet zadobiti, ali ako nemamo njega, uzalud nam sve. Ljudi ovoga svijeta imaju slavu, mnogi, jel? Imaju moć, neki imaju svoj 5 minuta slave. Rekao sam na početku, Krist je uzor, prekrasan uzor i trebamo težiti za prekrasnim uzorima. Pogledajte vi danas kakve uzore, kakvi se uzori nude mladim ljudima. I ljudi žele biti poput njih. Ljudi koji imaju možda materijalno, ali im je duša prazna, isprazna, vrijednosti nikakve. A to nam se gura kao uzor. U Kristu imamo najbolji uzor. Krist nam je pravi uzor. I mi danas trebamo težiti i našu djecu i mlade učiti da pronalaze prave životne vrijednosti koje će ispunjavati njihovu dušu. Duha Svetoga koji će im dati pravi smisao života, nadu, sigurnost, a ne da im duša bude isprazna, da im duša bude kanta za smeće u kojoj se trpa svakako smeće ovoga svijeta. Nažalost, živimo u takvom vremenu. I zato, u duhovnom smislu, mislim, mnogi ljudi upravo tako izgledaju. Trulež, moralna, duhovna, nikakva. Ali kršćani imaju tu prednost. Da ispunjeni Duhom Božim, zapravo imaju ispunjenje, ono ispunjenje koje im nitko, ničim ne može dati u ovome svijetu. Ta ljubav Božja, ta sigurnost Božja, ta sigurnost da će nas Bog voditi, da će njegova volja biti najbolja za nas, da će Bog čuti naše molitve, da će On biti s nama sutra, da će se On pobrinuti za sve, dakle, što nam je važno, što nam je potrebno u životu, je najveće blago ovoga svijeta. Najveće blago. Kada bi se sutra ponovno rodio, Krista bih izabrao još dalje nego što sam u ovome životu. Ja sam sa 16 godina rekao Kristu da. Sa 16 godina. Kasno mi je bilo. Žao mi je za godine prije da ga nisam poznavao. I zato kada bi mi Bog još jedan život dao, i taj bi život dao za njega, i još prije bi rekao Kristu da. Hvala Bogu, braćo i sestre, da imamo njega, da imamo najveći dar i da se njemu možemo moliti i da se na njega možemo osloniti. Neka nas Bog blagoslovi po njegovoj riječi. Amen. Riječi. Amen. Riječi. Amen.